10 godina nakon djelovanja Heinricha Mayera, vjernici se nastavljaju okupljati upravo ovdje, u Teslinoj ulici, u samom centru današnjega Zagreba. Godina je 1883. i s obzirom da Tesla tek započinje svoj razvoj izmjenične struje, ulica se ne zove Teslina, već Nikolićeva ulica. Od te godine u Nikolićevoj 9 nalazi se dom vrsnog glasovitog krojača, Ivana Zrinščaka. Grad u to vrijeme započinje sa svojim intenzivnim gospodarskim razvojem, pa i ne čudi podatak da je Zrinščak zapošljavao čak 16 obrtničkih pomoćnika. U domu Zrinščaka se počinju sastajati vjernici i sugrađani koji hoće čitati i slušati evanđelje na hrvatskom i na njemačkom. Sastajali su se svakoga dana, u večer i nedjeljom. Njegovim dolaskom pretpostavlja se početak trajnijeg baptističkog djelovanja u Zagrebu. Da nijedan početak nije lagan, ni jednostavan, vidljivo je iz zapisnika Zagrebačke baptističke općine, gdje se sam Zrinščak osvrće na cijeli put te male zajednice. Opis i nastanak hrvatskih baptista u Jugoslaviji po starješini Ivanu Zrinščaku. Ovdje se djelo Božje radi već 40 godina, ali pošto smo bili svi siromašni te nam je manjkalo na sredstva i na pravim radnicima, te nismo mogli samostalno raditi, tako smo pripali pod tutorstvo Bečke baptističke općine, koja se za nas ništa nije brinula osim što je propovjednik došao da krsti i dijeli večeru Gospodnju. K tomu su nam još prilike sa Bečom bile vrlo nezgodne, te smo bili upućeni prvoj budimpeštanskoj općini. Ali smo i tamo bili isto tako zaboravljeni. Zato nismo klonuli, jer nas je ljubav prema dijelu Božjem i prema našem narodu nagonila, te smo vjerno i požrtvovno radili da se taj mali broj među nama pomalo umnožio na 12 duša. Ali opet smo iskusili veliku žalost jer su nam 3 brata, Bude Pešut, Martin Žabić i Simo Tvrdorijeka, otišli u Ameriku, a 4 sestre umrle. Tako nas je ostalo 5 duša. Međutim, kroz taj veliki svjetski rat 1914. do 1918. nastao je preokret 1. studenog 1918. godine, kroz kojeg smo bili od budimpeštanske općine odsječeni i ostavljeni kao sirote. Ali je to bilo za naše dobro, jer smo u tome vidjeli da smo upravo upućeni samo na Božju pomoć, koju smo zaista i tražili cijelim srcem, vrućom i ustrajnom molitvom. Riječima Psalma 107, a Gospod nas je u našoj tuzi čuo i milostivo uslišao, pokazavši nam kako i u našoj tuzi što da činimo. I Božja pomoć je stigla. Usprkos svim nedaćama, crkva u stanu obitelji Zrinščak je opstajala i uskoro je saznala da u svemu tome ipak nije sama. Tijekom jedne posjete češkog propovjednika Mihala Marka u Zagrebu u studenom 1920. godine Zrinščak saznaje za druge baptiste u Hrvatskoj. Kao rezultat toga, već iduće godine na konferenciji u Daruvaru, Ivan Zrinščak biva izabran za starješinu i propovjednika svih baptističkih crkava u Hrvatskoj sa sjedištem u Zagrebu. No s obzirom da je Zrinščak bio najstariji brat među baptistima, istovremeno je odlučeno da se baptistima u Americi uputi molba da financiraju povratak Vinka Vaceka iz Amerike i njegov rad u Hrvatskoj. Vacekovim dolaskom u Hrvatsku krajem 1922. godine započelo je novo razdoblje baptističkog rada u Hrvatskoj. Kasnije, 1928. godine, Ivan Zrinščak umire u Gospodu u svojoj 76. godini. Obavijest o njegovoj smrti je samo potvrdila njegovu vjernost Gospodinu do zadnjih trenutaka na ovoj zemlji. Sve do zadnjeg časa mogao je polako hodati i svaku je nedjelju u svom stanu držao službu Božju, želeći da ga Gospod čim prije pozove k sebi. Zadnje je nedjelje vrlo ushićen govorio o nebeskom Jeruzalemu. Poslije službe Božje rekao je radosnim glasom: "Hvala Bogu, opet nam je prošao dan nedjeljni." Na savjet liječnika otišao je pješice u zakladnu bolnicu. U podne je još malo jeo, ostalo vrijeme probao je mirno ležeći na postelji, sve dok nije poslije po noći ispustio svoju sretnu dušu.